Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbijai wal mursaleen Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmid dini thumma amma ba'd Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala salawat miri selam na Allahu pusanika Allahu milanika Muhammada alihi salatu wa salam njega učasnu porucnju u uzvrti ashabi i sve ljude koji slijede put istine njega dana Uvažena braćo i poštovani sestre, uvaženi gledatelji, srijeda je sat vremena prije akšav namaza. Družimo se sa knjigom Rijadu Salihin, vrtovi pobožnjaka. Za one koji imaju knjigu ovog formata na 313. stranici, jedno veoma, veoma lijepo, interesantno poglavlje. 69. poglavlje, poželjnost osamljivanja u vremenu nereda ili bojazni od smutnje u vjeri, ili padanja u zabrane i sumljive poslove. Imam Enneo i Rahmetullah je u posljednjem poglavlju govorio o jednom također lijepom, veoma poglavlju. Govorio je o ostavljanju sumljivih stvari. Pa nakon što je završio sa tim poglavljem, prelazi na jedno izuzetno lijepo poglavlje, to je pošto je od strane Allahu poslanika ali se letu vaselam na goviještenu u više vjerodostojnih hadisa, da će pred kraj Dunjaluka, pred sudnji dan nastupiti teška vremena, vremena smutnji, vremena izazova, vremena fitne, vremena grijeha, vremena eh, kada će se teško biti snaći čovjeku vjerniku, Allahu poslanik alaihi salatu wasalam izrekao je mnoge hadise u kojima je umet svoj, svoje sljedbenike usmjeravao kako i na koji način će se ponašati u tim teškim vremenima. Zato ćemo naći da skoro pa u svim hadijskim zbirkama, počevši od Buharije, Muslima i drugih, imamo jedno kompletno poglavlje koji se zove Kitabul Fiten. Poglavlje smutnji koji će nastupiti u ummetu i svakako neminovno se tu citiraju hadisi koji govori, koji ukazuju, koji daje smjernice kako i na koji način da se čovjek ponaša u tim tešnim vremenima, pošto ova naša vjera je potpuna, savršena. Allah uposaniku aise aatu sala nije ostavio niti jedno zlo a da umetu nije ukazao na njega, niti je ostavio neki hajr, a da nije umetu ukazao na njega. Pa tako isto i ova pitanja. Pošto je Allah poslanik Ali selatu to je sram nagovijestio dolazak teških vremena, vremena smutnje izazova, Allah poslanik Ali Sela to spomenuo je i kazao je kako i na koji način da se čovjek ponaša u tim vremenima. Pa znači imam Nevi Rahmetullah Jalihi u ovom poglavlju, iako nakon ovog poglavlja dolazi jedno opet drugo poglavlje koje je slično, odnosno odgovor ovom poglavlju, a to je Vrijednost smiješanja sa ljudima. U ovom poglavlju govorimo o tome kako je pohvalno i lijepo za određene osobe, o tome ćemo poslije govoriti. Kada nastupi vremena smutnje i izazova, da se ljudi malo izoliraju od naroda, da se izoliraju, izoliraju od e, izazova, od smutnje od grijeha. Zašto? Da bi sačuvali sebe i svoju porodicu i svoj din. Jer je čovjeku najbitnija stvar njegova vjera njegova poroca, njegov život. Pa u datom momentu, kada nastupi vremena, znači teška, kada se čovjeku teško orijentisati zbog iskušenja, zbog krijeha, zbog izazova, zbog problema na ulici, povalno je u datom momentu da se čovjek malo fizički izolira od društva. Prvi ajet koji je citirao imam Nevi u ovom poglavlju i <gled> jedini ajet jesu riječi uzvišnog Allaha Feferru ila Allahi inni leku <gled> minhu neziru mubin Zato požurite Allahu, ja sam vam od njega da vas javno upozorim. <gled> zato požurite Allahu. Ovaj ajet i nije nešto eksplicitno vezan za ovo poglavlje, ali generalno govori o tome da čovjek treba da se vezuje za Allaha, treba da znači bježi svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, naročito kad su u pitanju teška vremena, smutnje, izazovi, grijesi, kada se čovjeku teško snači, najprioritetnije mjesto gdje bi čovjek trebao da stremi jeste vezivanje svoga srca za uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi definitivno, definitivno, Možda će doći mnogo teža vremena, ali definitivno danas živimo u izvjetno teškim vremenima u vremenima kada onaj ko praktikuje vjeru on se smatra nazadnim u vremenima islamofobije kada se ljudi boje islama u vremenima kada se islam iako tako plemenita tako potpuna tako savršena tako e, sveobuhvatna i univerzalna vjera ona se pokušava na svjetskoj sceni prikazati kao ekstremna i tako dalje pa oni koji praktikuju vjeru definitivno sigurno će biti izloženi velikim iskušenjima. Pa jedan od metoda i načina kako se spasiti jeste da čovjek se što više vezuje putem ibadeta, putem dove, putem namaza za uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. 597. hadis od Sa'da ibn Abi Waqasa radijallahu ta'ala se prenosi da čuo Allahu poslanika ali salatu wasalam kako govori Allah voli bogobojaznog, širokogrudnog i nema, nenametljivog čovjeka, hadis bilježi imam muslim. <clears throat> Hadi, eh, hadis od Sadim Abi Waqasa koji bilježi imam muslim, na lovu poslanika Ali Salatu spominje tri kategorije ljudi koji voli uzvišeni Allah subhanu wa ta'ala. Prva stvar jeste bogobojazan insan. Takvi ljude voli uzvišeni Allah, ljudi koji poštuju Allahove granice. Ljudi koji čine ono što je naređeno, ljudi koji ostavljaju ono što je zabranjeno, jednom riječju kazano, ljudi koji neprestano žive po onome što od njih traži njihov gospodar, ljudi koji su neprestano svjesni da ih vidi njihov gospodar, ljudi koji su svjesni da će jednog dana biti proživljeni nakon njihove smrti i da će strogi račune polagati za svaku sekundu svoga života i za svaki korak u svome životu. Pa kaže Allah poslanik, Allah voli bogobojaznog i širokogrudnog. Inna yuhibbul abde et taqijel Širokogrudan, insan koji je zadovoljan, insan koji je širokogrudan, insan koji nije zavidan. Takve ljude voli uzvišeni Allah s.a.v. zbog čistoće njihovih grudi. Ljudi koji su zadovoljni sa onim što imaju. Ljudi koji su eh, očistili svoja prsa da nemaju u njima zavisti prema ljudima koji ih okružuju. Pa Allah s.a.v. po riječima Božeg poslanika voli ljude koji su bogobojazni, poštuju Allahove granice. Voli ljude koji su širokogrudni, koji su zadovoljni. I voli ljude el hafidj. Ovaj termin el hafid ovdje je premed, prevedeno nenametljivog čovjeka. Kako se misli ovdje el-hafi, nenametljiv insan koji jednostavno neprimjetan, ne ističe se, ne strši. Allah najbolje zna, možda je zbog toga imam nevi, ovaj hadis citira u ovom poglavlju. Znači, ovo je poglavlje, poželjnost osamljivanja u vremenu smutnji. Pa kaže Allah, poslanik, Allah vodi pobožne, voli širokogrudne grudne i voli nenametljive. Ne voli one koji puno strše, koji se hvališu, koji se nameću, koji žele da uvijek budu glavni i tako dalje. Voli one koji su malo sklonuti. Pa Allah najbolji zna ova riječ ona je presudna. Zašto imam Ennevi i Rahmetullahi Alehi citirao ovaj hadis u ovom poglavlju? Allah voli one ljude koji su malo znači, po strani, koji se ne ističu, koji imaju svoje ibadete, koji ne zna niko osim uzvišeni Allah, koji imaju dobra djela koja ne zna niko osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. 598. hadis od Ebu Sa'ida al-Hudri radijallahu ta'ala se prenosi da je kazao neki čovjek upita, ko je, koji je čovjek najbolji Allahu poslanića? Allahu poslanić Ali s.a.v. odgovori, vjernik koji se bori svojim životom i metkom na Allahovom putu. Pita čovjek bolji poslanika, oni su rekli smo dosta puta, a sami su bili jednostavni. Jednostavna pitanja da bi se potom i ponašali, živjeli. Allahu poslaniće, gdje nam kaži ko su najbolji ljudi? Zašto? Da bi mi bili takvi. Pa kaže Allah poslanik, najbolji ljudi su oni koji su došli na nivo da svoj život i svoj imetak dadnu za islam. Bore se na Allahovom putu i svojim životom i svojim imetkom. To je vrhunac. Nema dalje u islamu. Da čovjek dođe na nivo i na stepen, da je spreman za Allaha i za njegovu vjeru, da dadne svoj život, da dadne svoj imetak. To je vrhunac, definitivno. Pa kaže ovaj čovjek... A čovjek opet upita. A ko zatim Allahu poslaniče? Kaže Allahu poslaniku alaihi salatu Selam, čovjek koji se osami na jednom pustom i neneseljenom mjestu obožavajući svoga gospodara. Prvo nam Boži poslanik alaihi salatu selam, pojašnjava ko je najbolji čovjek pa kaže insan koji se bori žrcući sebe i svoj imetak. Nakon toga kad su ga pitali a ko je nakon toga Allah poslanik kaže čovjek koji se osami, Povuče se. Vidjet ćemo u drugim rivajetima je došlo, ne uznemirava nikog. Ne smijeta nikom. Ljudi su sigurni od njegovih ruku, od njegovog zla, od njegovog jezika. Kaže čovjek koji se povuče negdje u neku dolinu, nenaseljenu, nema nikog. Živi tu, robuje Allahu, odgaja sebe i svoju porodcu. Svakako, islam je potpuni savršen. I mnogo puta smo govorili, Nemoguće je islam gledati kroz jedan hadis ili kroz jedan ajet. Tako i ovi ajeti koji će sada imam enevi citirati, ukazuju da je u datom momentu pohvalno i lijepo da se čovjek izolira, da nije u društvu, kada dođe vrijeme kada će čovjek e, imati problema da sačuva svoju vjeru. Ali imamo zato vjerodostojne hadise da Allah, poslanik Ali, kaže mu'min, vjernik, koji živi sa narodom, i trpi njihove uvrede. Živi sa njima, poziva i Allahu, poziva ih znači u dobro, naređuje da čini dobro, da ostavi zlo, trpi njihove uvrede. On je, kaže, na većem nivou od onoga koji se distancira od ljudi i robuje Allahu Đelešanu. Pa je veoma bitno, znači, da hadise, kada ih uzimamo, da ih ne uzimamo iz konteksta, da ne uzmimo samo jedan hadis i da sada neko kaže, evo Boži poslanik je rekao, najbolji su ljudi koji se izoluju od društva, idemo mi sutra e, izolirati se od društva i tako ćemo živjeti. Da, ali kada i u koje vrijeme? Mi živimo u vremenu slobode govora. Kada čovjek ima mogućnost da govori, da poziva ljude, da, ih po, da im po, pojašnjava islam, zašto to ne iskoristiti? Pa znači ove hadise treba shvatiti da kada dođe teško vrijeme, toliko teško vrijeme da čovjek će zaista se bojati za sebe, za svoju vjeru, tada je najbolje da se čovjek izolira, da se povuče od društva. U 599. hadisu od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala se prenosi da Allah poslanik alaihi salatu wa salam rekao uskoro će najbolji imetak muslimana biti stado koje će voditi po vrhovima brda i pašnjacima bježići sa svojom vjerom od smutnje. Hadisi bilježi Buharija. Uskoro, kao samo što nije došlo vrijeme, znači Allah poslanik govori o budućnosti. I ovo je jedan od hadisa koji potvrđuje istinitost Božih poslanika, jer je mnogo, mnogo hadisa, stotina hadisa koje je Allah poslanik izrekao govoreći šta će se desiti u budućnosti. I velik broj tih hadisa se do sad obistinio. Jedan od tih hadisa jeste ovaj hadis da Allah poslanik kaže samo što nije došlo vrijeme kada će insanu biti najbolji postupak Njegov imetak, kaže Allah U uskoro će najbolji imetak Muslimana biti stado koji će voditi po vrhovima brda i pašnjacima bježeći sa svojom vjerom od smutnji. Najbolji imetak će biti da čovjek ima stado ovaca da bude jednostavno izoliran od društva i da na taj način čuva svoju vjeru bježeći od smutnji koja će zadesi definitivno smutnja najviše zadesi mjesta gdje, ima velik broj ljudi okupljen, svakako da su to e, veliki gradovi. Pa znači vidimo i ovaj hadiz da Allah poslanika se letu se nam nagovještava će doći teška vremena. U tim teškim vremenima najbolji imetak će biti da čovjek ima stado ovaca i da se odalji, da se izolira od društva čuvajući svoju vjeru. Jer je nama vjera najbitnija. Ja znam da će biti ljudi koji će ovo teško shvatiti, je li to Islam poziva da, da bježimo od civilizacije. Rekli smo, ove hadise treba ispravno razumjeti. Ali kada dođe 5 do 12, da se čovjek boji za svoju vjeru, ako živi sa narodom, da, ako treba i izolirati se, da bi sačuvao svoju vjeru do kraja života, da bi zaradio Allahovo zadovoljstvo i da, da bi zaradio vječni džennet. Ali mi opet se vraćamo, postoje drugi hadisi u kojima Allah osv. lj. preporučuje da čovjek živi sa narodom, da se miješa, da ih poziva, da ih upozorava i da će imati takav veću nagradu od onoga koji je otišao, izolirao se. Ali nisu sva vremena ista i nisu svi ljudi isti. Jedan će čovjek kazati, za mene ovo teško vrijeme, ja ću se izolirati. Drugi će kazati, to meni uopšte nije teško. Ja, ja sam pun elana, pun emocije da radim, da pozivam ljude. U ovim teškim vremenima baš mi je velika čast da pozivam ljude. Pa insan znači, kao što kažu islamski učenjaci, hadisi koji govori o vremenu izolacije i vremenu miješanja sa ljudima razlikuju se od osobe do osobi, od vremena do vremena, od mjesta do mjesta. Nisu svi gradovi isti, nisu sva sela ista, nisu svi ljudi isti, nisu sva podneblja ista i nije vremenski period uvijek isti. <gled> od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu u 601. hadisu se prenosi da Allahu poslaniku alejhi salatu selam kazao jedan od najboljih načina življenja jeste život čovjeka koji se drži za uzde svoga konja i jašući na njemu bori se na Allahovom putu. Kada god čuje kakvu huku i borbeni povik, on žurno zajaši svoga konja i odvijeli na njemu želeći da u borbi pogine kao šehid ili da ga zadesi e, smrt na Allahovom putu. Allahu poslanik alaihi opisuje opet i kaže jedan od najboljih načina života jeste da čovjek uvijek bude spreman i kada čuje povik, potreba, negdje muslimanima je potrebno pomoći da bude spreman da ide, da pomaži i da je spreman da dadne život na Allahom putu. Rekli smo da je to vrhunac Islama, da čovjek dođe na nivo, da je spreman ostaviti dunjaluk, spreman ostaviti svoju porodicu, žrtvati sebe, svoj imetak, da ide, da to sve žrtvuje na Allahom putu. Kaže Allah poslanik dalje, isto tako, jedan od najboljih načina življenja jeste život onog čovjeka koji sa svojim malim stadom, obitava na vrhu jednog od ovih brda ili u jednoj od ovih dolina, te klanja namaz, daje zekjat, obožava svoga gospodara sve dok mu ne dođe smrt i s ljudima sarađuje u dobru. Znači imamo jednu vrstu ljudi, to je jedan veoma dobar način življenja, jeste da čovjek bude neprestano spreman da se žrtvuje na Allahom putu. Drugi insan jeste insan koji se odvojio malo sa svojim stadom, izolirao se od društva redovno namaz obavlja, daje zekjat, robuje svome gospodaru, Allahu subhanu wa ta'ala, svoj život je uskladio po smjernicama uzvišenog Allaha subhanu wa ta'ala. Mi smo kazali, vraću moja draga, da nakon toga, evo imam Ennevi Rahmetullah Jalihi, spomenuo je 70. poglavlju u kojem je spomenuo samo jedan kuranski ajet, iako smatram da imam Ennevi treba u ovom poglavlju spomenuti neke druge argumente, jedno veliko poglavlje kaže ima nevi 70 to poglavlje vrijednost druženja s ljudima i prisustvovanje džumama i namazima u džematu. Zadržavanje na mjestima gdje se čini dobro i skupovima u kojima se spominje Allah, vrijednost obilaska bolesnika, prisustvovanje dženazama, pomoć e, potrebnicima, upućivanje neznanica. Znači ima nevi navodi ovdje u jednom naslovu poglavlja kako čovjek ima veliku vrijednost da se druži s ljudima, da im preporučuje dobro, da obilazi bolesnike, da klanja sa njima namaze, da pristuje zajedničkim džumama, bajramima, nama i tako dalje. Čovjek kada živi u jednom društvu, bez obzira što će biti iskušan, ali on ima mnogo, mnogo prilika da uradi dobro djelo. Da pomogne siromahu, da obiđe bolesnika, da klanja u džematu i tako dalje. Pa čovjek kada živi u društvu, ima mnogo prilika da uradi dobra djela koja neće imati priliku kada bude izoliran negdje od društva. Zato kažemo ispravno razumijevanje ovih hadisa jeste da postoji vremena kada znači čovjek se boji za svoju vjeru, pa je povalno da se izolira od društva, ali isto tako da se ljudi razlikuju, razlikuju se država od države i grad od grada i vrijeme od vremena. Zato kaže Allahu Ali salatu se u vjerodostavnom hadisu Al mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum a'zamu ajran min al mu'mini alladhi la yukhalitu an-nasa kaže Allahu u koji hadisu i mislio sam da će imam en nevi rahmetullahi alayhi ovaj hadis spomenuti u ovom poglavlju kaže Allahu bosani kali se letu mu'min koji se miješa sa ljudima Miješa se sa ljudima, klanja sa njima namaze, sa njima trguje, sa njima radi, pozivaju hajr, odvraćaju od grijeha, obilazi bolesnike, pazi na sirotinju, pazi na rodbinu, odgaja djecu i tako dalje, kaže čovjek koji se miješa sa ljudima i trpi njihova iskušenja. Danas biti mu'min, sigurno ćeš biti prozivan u novinama od prijatelja, od komšija, plaćenik, vehabija, bradonja, ovakav, gačonja, žena, nikab, plaćenici i tako dalje. To je veoma teško. Ali kaže Allah, poslanik, čovjek koji se druži sa narodom i trpi njihova, njihova uznemiravanja većeg je stepena i veće je nagradi od onoga koji se izolira od ljudi i ne trpi njihova, njihova vrijeđanja. Pa smo rekli ponovo, i vraćamo se tuj tematici, znači shodno vremenu i prostoru i osobi. Neka osoba koja je slava, kaže, za mene je teško vrijeme ja se izolirat ali generalno, generalno je pravilo da čovjek treba maksimalno da živi s narodom, da se druži s narodom, da poziva ljude, da ukazuje na zlo, da maksimalno se pokušava aktivirati, da radi neko dobro djelo u društvu, pa makar to iziskivalo da nešto osabura i da bude vrijeđan. Jer je to veća nagrada. Ali ako čovjek znajući sebe kaže ja više ne mogu, bojim se za svoju vjeru, naša vjera je najpreća i znači onaj ko to može razumjeti nek razumije, onaj ko ne može razumjeti problem je do njega. Svakako mi ćemo u nastavku našeg druženja spomenuti nekoliko veoma bitnih stvari koji su nam potrebne u periodima smutnje iskušenja. Mi definitivno živimo u teškom vremenu, vremenu kada se proširio nemoral, vremenu grijeha, vremenu prevari, vremenu neznanja, vremenu džehla, vremenu kada su ljudi ostavili najveće postulate dina i vjere. Hajde da se ljudi poigravaju sa nekim, nazovimo i sitnim stvarima. Ljudi se poigravaju sa zadnjim karikama. Allah poslanik ali se le, je sram, kaže otpadaće karike Islama, karika po karika. Zadnja karika Islama koja čovjeka drži za vjeru jeste namaz. Danas koliko je ljudi koji kažu muslimani ne klanjaju. Allaho poslanik kaže zadnja karika koja te drži za islam jeste na nas, Pa su ljudi ostavili zadnju kariku. Pa su ovo teška vremena. Koliko je samo prevare, koliko je grijeha, koliko je nemorala, koliko je alkohola, koliko je kladionica. Znači nemoral na svakom koraku. Pogledajte samo politiku, pogledajte iskušenja, pogledajte ubijstva, pogledajte nemoral, pogledajte samo kako, kako su mediji uspjeli ovu plemenitu, ovu lijepu, ovu potpunu, ovu savršenu, ovu univerzalnu vjeru, vjeru rahmeta, vjeru milosti, da je prikažu na svjetskoj sceni da je to vjera terora. Znači, ko išta zna o islamu, koji je ikada u životu otvorio knjigu, bilo koju knjigu vjerodostojnu islamu zna da je vjera islam vjera i milosti, vjera, vjera rahmeta, vjera pravednosti, vjera respekta, vjera poštovanja, vjera suživota, ali znači neprijatelji čovječanstva. Oni koji islam kalje, oni su neprijatelji čovečanstva. Jer čovečanstvo danas ne može spasiti ništa do islam. Pa oni koji blate islam i ljudima ga prikazuju e, negativnim, oni su neprijatelji čovečanstvu cijelom. Ne žele da čovječanstvo shvate istinu, pa da čovječanstvo živi u miru, u ljubavi, u slozi. Jedini način, nek to razumije ko hoće, nek ne razumije ko hoće, jedini način da ljudi žive sretno i zadovoljno, spokojno, jeste onda kada spoznaju svoga gospodara, jeste kada žive po principima posljednje vjere, kada žive po posljednjoj poslanici po islamu. Nama je veoma bitno da ako znamo da nam je Allah poslanik ali se letu selam nagovijestio dolazak, dolazak teških vremena ako nam je Allah poslanik ali se letu selam spomenu da će doći teška vremena i mi osjetimo da živimo u teškim vremenima ko što je jasno više znači kod dan da živimo u teškim vremenima kako da se ponašamo u tim vremenima da bi sačuvali šta da bi sačuvali svoju vjeru nama je vjera najskuplja Da vidimo šta su islamski učenjaci kazali. Islamski učenjaci rekli smo neminovno i nezaobilazno u svojim hadijskim zbirkama uvijek spominju poglavlje poglavlje smutnji poglavlje izazova gdje su govorili kako i na koji način čovjek treba da se ponaša kada nastupe teška vremena pa pošto im uvjera vjera najskuplja čovjek treba da se brine o tome kako i na koji način da sačuva svoju vjeru vidjeli ste kako čovjek kada nastupa jesin, pa počne zima kako čovjek se na vrijeme priprema za auto. Jesam li na vrijeme promijenio bateriju, jesam li na vrijeme promijenio grijače, jesam li na vrijeme stavio antifriz, ako ne stavim antifriz, smrznut će voda, ode motor, ode belaj. E tako insan na vrijeme treba da se educira, da uči šta je ulema rekla, šta je poslanik Ali se letu sram kazao, kako u ovim teškim vremenima smutnje izazova da se ponašam da bi sačuvao nešto najskuplji. Najskuplja mi je stvar islam, najskuplja mi je stvar din, jer od toga mi zavisi moj ahiret, moja vječnost. Ma inde jen fed, wa ma Ono što vi imate tu je prolazno. Ono što kod Allaha, kod njega je vječnost. Pa znači čovjek treba da zna kako i na koji način, kako i na koji način da se čuva i da se ponaša u teškim vremenima. Evo nekoliko savjeta. Prva stvar da se maksimalno, da se maksimalno druži sa Kur'anom, što više razmišljajući, učeći, učeći Kur'an, živeći sa Kur'anom, razmišljajući o njegovim poukama i praktično sprovodići u praksi ono što od nas Kur'an traži. Svakako jedna od najbitnijih stvari koja je protkana kroz cijeli Kur'an jeste bogobojaznost. Da se čovjek neprestano natječi u bogobojaznost. Inne ekramekum inda Allahi kod Allaha su najbolji oni koji ga se najviše boji. Pa je čovjeku danas i tekako potrebno da bude od onih ljudi koji se istinski Allaha boje. Kaže Allah poslanik jednom ashabu, Ittaqillaha, hajthu kunt boj se Allaha ma gdje bio. To nam je danas i potrebno kada imamo ovu tehnologiju, pa sjediš u kući, nema nikoga, a ti kao da si imaš mogućnost, znači dodira sa cijelim svijetom, putem mobitela, putem, putem youtube i tako dalje, Čovjek može vidjeti šta hoće, uraditi šta hoće. Pa nam je bitno da se Allaha bojimo kada nas niko ne vidi. Innellezina yakhshauna rabbahum bil ghaib. Oni koji se Allaha boji kada ih niko ne vidi, njima pripada oprost i velika nagrada. Lehum malfiratun, wa ajrun azim. Njima je oprost grijeha i njih čeka velika nagrada. Pa znači u teškim vremenima što više vremena posvetiti kuranu izučavajući kuran razmišljajući o njegovim poukama živeći po njegovim smjernicama druga stvar da se čovjek zaokupira činjenjem dobrih djela nažalost velik broj ljudi eh, padne u neke izazove u smutnje u probleme onog momenta kada je, ima mnogo slobodnog vremena pa čovjek treba nakon što završi svoje dunjaluške potrebe, svim imamo potrebe za egzistencijom, da zaradimo čime ćemo obezbijediti osnovne potrebe svoje poroci. Nakon toga dolazi neki period odmora i slobodnog vremena. I tada čovjek treba u granicama, znači da se odmori, da se zaposli određenim dobrim dijelima. Da li će to biti obolaz, obilazak bolesnika, da li će to biti pozivanje ljudi u islam, da li će to biti širenje islama, da li će to biti znači da čovjek bude jednostavno neprestano potreba dunjalučka Feiza faragte kada završi sa jednim dobrim dijelom nakon toga počne raditi neko dobro, drugo dobro djelo pa znači kada čovjek završi sa pitanjem egzistencije da u slobodnom vremenu znači pokuša da popuni činjenjem dobrih dijela. Da li je to post dobrovoljni, da li je to namaz, da li je to zikr, da li je to učenje Kur'ana, da li je to predavanje, da li je to bila za krodbine, da li je to posjeta bolesnicima i tako dalje. Pa je veoma bitno da se čovjek zaposni nečim što će mu koristiti, a s druge strane neće biti u besposlicama. Besposlice su veliki problem današnjici kada ljudi sjede satima, satima ne znaju šta će. I normalno, tada ćemo šetan doći, uđi na YouTube, pogledaj porno film, otiđi na ovu stranicu, otiđi ondje, javi se ovoj frendici, javi se ovom frendu, imaj pet profila, na jednom si ovakav, na jednom si muško, na jednom si žensko i tako dalje. Zašto? Zato što ima slobodnog vremena. Koliko je dnevno proučio Kur'ana, koliko je dnevno zikrio, koliko je dnevno klanjao namaza, koliko je obišao rodbine i koliko je uradio i tako dalje. Mi kada bi svoj život popunili dobrim dijelima, ne bi imali vremena za šajtanluke, ni za filmove, ni za serije, ni za utakmice, ni za e, pornografiju i tako dalje. Pa je veoma bitno da čovjek svoj život u potpuni dobrim dijelima. Isto tako, <hums> veoma je bitno u teškim vremenima da čovjek neprestano, neprestano napreduje kada je u pitanju edukacija. Edukacija, edukacija. Jedna od najbitnijih stvari u vremenima smutnje izazova jeste edukacija. Danas hvala Allahu kao što vidimo. Možda sada ima ljudi koji gledaju ovo predavanje iz Australije, neko gleda iz Amerike, neko gleda sa istoka, neko sa zapada. Je li teško da čovjek odvoji sat vremena i da uči nešto o Allahu vjeri? Pa nam je veoma bitno u vremenima smutnje izazova da čovjek ima period u kojem će učiti Allahu vjeru da ima period u kojem će se društi sa učenim ljudima, jer je ovo teško vrijeme. Čovjek čuje ovdje se desilo ono, desilo se ono, desilo se ovako, desilo se onako. Jednostavno pogubi se, ali kada sjedni sa učenim čovjekom, pa mu on poslaže stvari. Jedan, dva, tri, četiri, ponašaj se ovako i tako dalje. Pa je veoma bitno da čovjek ima vrijeme za edukaciju kada će čitati, kada će slušati predavanja, kada će obilaziti učene ljude i kada će se družiti sa dobrim ljudima. Veoma bitan moment. Isto tako, u teškim vremenima, u vremenima smutnje, vremenima izazova, veoma je bitno da čovjek bude, ajde da kažemo, da je njegova osnova i temelj znači nepožurivanje. Mi živimo danas u vremenu gdje ljudi jednostavno zbog brzine života, zbog brzine komunikacije, čovjek je čuo nešto, odmah reagira, odmah piše, odmah komentariše i tako dalje. Dok u vremenima smutnje izazova čovjek treba malo da stvari, hajde da kažemo, usporava, da malo osaburi, da malo sačeka, da malo popije vode i da je drži malo u ustima. U smislu, znači kao metaforično, da malo, da se suzdrži malo mi danas imamo veliki problem desila je se određena stvar svi odmah hoće da reagiraju dok kada pogledamo u, u, u prve generacije vidjet ćemo da, da nisu tako gledali na stvari pa čovjek znači treba u ovim teškim vremenima lagano ako se nešto i desilo čekaj polako lagano da vidimo šta kažu stariji od mene šta kažu iskusniji od mene šta kažu učeniji od mene i tako dalje. Zašto ja moram kazati svoje mišljenje? U onog momenta kad kažeš svoje mišljenje, gotovo je. Zapisalo je se da si ti to kazao. Sve dok šutiš, ti nisi odgovoran. Ali kada kažeš svojim riječima možeš izrazati problem, smutnju i tako dalje. Pa u teškim vremenima čovjek treba najviše da sabura. Treba da stvari znači spušta na zemlju. A ne da bude od onih ljudi koji će E, ne daj Bože, doljevati ulje na vatru. Zato ćete vidjeti u hadismu u kojima Allah govori e, o vremenima smutnje. Kaže Allah poslani kada nastupe vremena smutnje, onaj koji sjedi bolje od onoga koji je ustao. Onaj koji je ustao bolje od onoga koji trči on i tako dalje. Pa ćemo vidjeti da Allah poslanik preporučuje što manje pokreta u smislu aludirajući nemojte učestvovati. Imate ljudi koji su kao zapijete strijele, kao zapijete puške. Samo čekaju gdje će nešto biti, odmah reagira. Pa insan treba da ne bude od takvih. Da bude od ljudi koji spuštaju stvari na zemlju lagano polako zašto moram ja u svemu učestvovati zašto ja moram sve komentirati zašto ja moram sve znati a znam da ne znam sve imate ljudi koji su studirali reći mu, informatiku ali on zna sve on zna i politiku on zna i vjeru on zna i daje on zna sve živo zna nemoguće dragi moji brate preispitaj se zašto si kompetentan govori ono što znaš ali ono što znaš naučno mi mislimo da sve znamo, pogotovo kada je u pitanju vjera. Pa insan treba, znači u vremenima smutnje izazova, jezik za zube. Isto tako, u vremenima smutnje izazova čovjek treba da pazi svoje ekstremitete, mnogi, a jedan od njih je jezik. Allah poslanik Ali Isra, to se ravna i kaže da će doći vremena smutnje izazova kada će jezik i njegovi plodovi biti gori od udarca sablje. I danas je to vrijeme. Vrijeme medija. Vrijeme mogućnosti da svako kaže šta god želi. Bez obzira bio kompetentan ili ne. Bez obzira znao se njegov identitet ili ne. Pa u vremenima smutnje čovjek treba da pazi svoj jezik. Allaho poslanik alaih letu wasalam kaže ko meni garantuje za ono što je u njegovim ustima i ko mi garantuje za spolni organ, ja njemu garantujem džennet. U drugom hadisu Allah poslanika alaihi salatu sram kaže čovjek će kazati jednu riječ. Riječ. Neće obraćati toj riječi pažnji. Zbog te riječi će biti bačen u džehennem dublje nego što je od istoka do zapada. Zbog jedne riječi. Zato insan treba da pazi šta govori, kako se ponaša najveći problem rekli smo jeste činjenica da ljudi u današnje vrijeme zato što im je omogućeno putem društvenih mreža žele da komentarišu sve čovjek mora da zna svoje granice da zna šta je studirao da zna šta je učio da zna šta je čitao da zna za šta je kompetentan i o tome može govoriti ali nažalost nažalost velik broj ljudi ne zna svoje granice pogotovo kada je u pitanju vjera Velik broj ljudi nikada u životu nije pročitao ništa osim Ilmihal. Velik broj ljudi nije, nije Ilmihal pročitao. I najveće učenjake planete on postrojava. Ja mislim ova je pogrešio. Ja mislim ova je ovakav. Zašto je ovdje? Zašto je ondje? Možda velik broj vas ima u priliku da vidi komentare na video materijal kojeg sam ja snimio na mazu. Pa dođu ljudi koji najdeblju knjigu koju su pročitali u životu i nju nisu su pročitali je Ilmihal. A Ilmihal, mašala, to je jedna velika korisna knjiga, ali ipak znači naučni nivo Ilmihala je da je to knjiga koja ni jedne fusnote. I onda dođe čovjek i kaže, ja sam naučio Ilmihalu ovako, a ti si rekao onako. Dragi brate, zar ne osjetiš da letiš tamo gdje ti nije mjesto? Zar ne osjetiš da ideš u more u kojem nisi spreman da se kupaš? Ne znaš tamo da plivaš. Zašto stvari non stop gledamo crno-bijelo? Ja naučio ovako sve drugo neispravno. Otvori knjige, pogledaj, sjedi, uči. Nemoj odmah trčati. Otvori, otvori otiđi 15 dana u knjižnicu. Uzmi 10 knjiga, čitaj. Pa malo otvori vidike. Pa ćeš vidjeti da stvari nisu tako uske kako mi na njih gledamo. Ja sam naučio il mihalu ovako, sve mimo il mihala je neispravno. Pa ljudi leti. Haj što ljudi lete, ljudi vrijeđaju, ljudi psuju, ljudi potvaraju. Halo vi koji klanjate od do te godine. Halo vi prodani, halo vi plaćenici, halo vi s bradama, halo i tako dalje. Čovjek te nikad vidio nije. Čovjek te nikad u životu s popio kavu, nije on pričao o tebi kao da je s tobom čitav život. On zna gdje si ti bio 93. I on zna da si ti plaćenik. I on zna, a u osnovi ne zna ništa. Nije svjestan da svojim jezikom, svojim pisanjem, svojom tastaturom, svojim mobitelom dijeli ljudima dobra djela. Pa čuvati svoj jezik u vremenima smutnje i izazova. Ne nadoljevati benzin na vatru. Već nam vatra umetu gori i to dobro gori, kuća umeta gori. I onda mi dođemo i ono malo što imamo ljudi u umetu koji nešto radi, e, eh, hajde da ih malo kanđijamo, hajde da ih malo mi popravljamo. Zato ćete vidjeti, najviše kritike imate od ljudi koji ništa ne radi. Oni ljudi koji su najaktivniji na internetu, koji najviše komentarišu, upitaj ga, molim te da nam reci šta si ti uradio za umet, šta si ti u životu uradio za islam, da molim te kaži nam svoj životni projekat zašto ti živiš? Pa ćete vidjeti, nema prazno. Kako će imati kad 24 sata je na internetu? Samo komentariši. Od politike, od vjeri, od daje, od uleme i tako dalje. Najviše je komentarišu ljudi koji ne znaju šta će od sebe. Pa čuvati u ovim teškim vremenima svoj jezik. I za kraj, čovjek treba u ovim teškim vremenima što više svoje srce vezivati za uzvišnog Allaha subhanahu wa Znači u teškim vremenima što više ibadeta, što više zikra, što više dovi. Dova je jedan zapostavljen badet, a kao što je došlo u hadisma Božih poslanika alaih salatu wa salam, et du'a'u i bade, doista je dova najbolji i badet. Pa čovjek u ovim teškim vremenima mnogo, mnogo srce vezivati za Allaha u ovim teškim vremenima što više se vezivati za Allah. Od njega tražiti. Allaho poslanik je bio poslanik. Allaho poslanik je najbolji rob. Allaho poslanik je uzdignuti iznad sedmog neba. Razgovarao sa gospodarom Allahom subhanahu wa ta'ala. Allaho poslanik je svojim očima vidio džennet. Vidio je svojim očima džehennem. Svojim očima je vidio džibrila alaihi salatu wasalam. Treba li veći jekin? Treba li veće ubjeđenje? Treba li veći stepen od toga? da je Muhammed Ali selam razgovarao sa Allahom. Da je toliko muđiza desilo se njemu u počast. I opet Allahu poslanik najčešće je dovio Allahu subhanahu wa ta'ala Ja mu wal absar sebit kalbi ala dinik Gospodaru moj, ti koji prevrćeš ljudska srca, učvrsti moje srce na putu istine. Pada čovjek u ovim teškim vremenima što više se vezuje za Allaha. Na svakoj seždi da plaći. Gospodaru, sačuvaj mi moj din. Gospodaru, sačuvaj mi moju vjeru. Teška su vremena. Ljudi učeni se ne mogu snaći. Gospodaru, učini me od onih ljudi koji će vidjeti istinu istinom. Gospodaru, učinio me od onih ljudi koji će vidjeti neistinu ne, neistinom. In tete kullahe, jeđa elekom furqana. Ako se vi budete Allaha bojali, Allah će vam dati furkan da vidite jasno gdje je istina od neistine. Pa nam danas treba da se ljudi u ovim vremenima posvijete sebi. Da se posvijete samo odgoju. Da se posvijete što više badetu, Što više zikru. Što više na fili. Što više dovi uzvišenu Allahu subhanu wa ta'ala. braću i poštovane sestre, otprilike, eh, pošto nam ovaj termin eh, u ovom Ljetnim računanjem vremena malo je nezgodan, pa ćemo ovdje ako Bog da se i zaustaviti. Molim uzvišnog Allaha subhanahu wa da nam budi e, na pomoći. Molim ga subhanahu wa da nas učiti na putu istine, kraju. Subhaneke, Allahumma dabihamdike, eshedu in la ilaha ila antistagfiruke, wa etubu ila